Hvaljen Isus Marija, svima srdačan pozdrav, dragi i slušatelji i gledatelji Radija Ljubuškog, kom ovom prilikom zahvaljujem da su mi dali prigodu najaviti našu devetnicu u čas proslave svetkovine srca Isusova, koja je posvećena ova naša župa studenici ovdje kod Ljubuškog. Pa evo ovom prigodom želim pozvati sve vjernike, kako naše župe, tako i naših susjednih župa, da nas se pridruže u našoj pobožnosti, molitvi kroz naredni devet večeriju naše devetnice na častnicu Isusovu. Pa najavljujem evo već sada svaku večer i svećenike, propovjednike kroz ove večeri, kao i župne zborove koji će pjevati na ovo ime Eucharistijskoj slavnjima. Sa devetnicom započinjemo sutra u srijedu, 7. lipnja, svaku večer u 19 sati. Pola sata prije svete misli bit će prigoda za svetu ispovijed, bit će svaku večer barem nekoliko svećenika sa strane koji će pomoći ispovijediti sve vjernike i hodočasnike koji će dolaziti kroz ove večeri. Sutra prvu večer u srijedu svetu misu predvodi don Tomislav Rajić, župnik župe Svetog Josipa Radnika na Domanovićima, koji je ujedno i vojnik kapelan u vojarni u Čapljini. Dolazi sa svojim župnim zborom koji će pjevati na svetoj misi. Preko sutra je svetkovina presvetoga tijela i krvi Kristove, tijelovo, neradni dan, velika svetkovina. Bilo je malo teško naći svećenike sa strane, za ovaj dan su svi zauzeti svojim župama, pa će onda župnik ovaj koji vam govori predvoditi svetu misu sa procesijom na večer u 19 sati. Treću večer predvodi don Dragan Filipović, svećenik iz Mostara, koji je kantus magister i dobro poznat po vođenju zborova i klapa, pa će tako i sa sobom povesti do žensku klapu koja će pjevati na svetoj misi u petak u 19 sati. U subotu je sveta misa sat ranije, u 18 sati, nego ove ostale večeri, zbog toga što ćemo imati svotu folklora dole ispod pastavnog centra na našoj livadi, kad ćemo imati dosta gosti sa strane, folklorne društava, koja će nastupiti kao i svake godine nakon večerne svete mise u 18 sati, koji će predvoditi župnik presvetoga trojstva sa zbune don Slaven Ćorić. U nedjelju svetu misu navečer predvodi don Mile Vidić, župnik župe Prenj iz Dubrava, poznatije kad kažemo iz Dubrava, koji će također povesti sad sa ovom župni zbor. U ponedjeljak, 12. lipnja, svetu misu 19 sati predvodi župni vikar župe Svetog Matija iz Mostara, Antonio Krešić, s kojim dolazi također grupa mladih koji će pjevati na večernoj svetoj misi. Na blagdan svetog Ante Padovanskog, 13. lipnja, svetu misu predvodi don Miko Raguš, župnik svetišta i župe Kraljice Mire u Hrasno, a pjevat će zbor mladih iz naše susjedne župe iz Čapljine. 14. lipnja, svetu misu predvodi fra Stanko Mabić, župnik iz Vitine, a pjevat će jedan od naših župnih zborova. Na samu učnicu, dan uoči proslave, svetu misu će predvoditi domaći sin, nadbiskup Prvobosanski, monsignor Tomo Vukšić, a svira će pjevati naši studenački tamburaši. Svete mise na sam dan proslave svetkovine su u 7, 9 i 19 sati. Ove jutarnje predvodit će domaći svećenici, župe studenci, hvala Bogu ima i dosta, a najveće svetu misu po običaju 19 sati i svečanu proslavu predvodi naš mostarsko-bubanjski trebinsko-mrkanski biskup Petar Palić. Pa dragi vjernici, iskoriste ovu prigodu kao pravu duhovnu obnovu za svoj vjernički život, pa nastavite evo doći i kroz ove dane da malo svi zajedno obogatimo svoju dušu i prigodnim homilijama i dakako sakramentima i svete ispovedi i svete pričesti. Dobrodošli, budite pozdravljeni i ostajte s Bogom.